Dobro jutro. Danas radimo patas bravas, odnosno pečeni krumpir s ljutim umakom. Za to nam je potrebno krumpir, češnjak, luk, mesna kobasica, kim, šećer, sjeckani peršin, mljevena slatka i čili paprika, maslinovo ulje i sjeckana rajčica. Krumpir smo ogulili, isprali, narezali na kockice i osušili. Začinimo ga solju, paprom, maslinovim uljem, izmiješamo. Premjestimo ga na lim za pečenje koji smo obložili papirom za pečenje. Ravnomjerno rasporedimo. I stavimo peći u pečnicu zagrijanu na 190 stupnjeva. U tavu na ugrijano maslinovo ulje dodamo sjeckani luk. Malo ga posolimo. I na laganoj vatri pržimo dok ne omekša. Sada u tavu dodamo mljeveni kumin. Mljevenu čili papričicu. Mljevenu slatku papriku. Protisnemo češnjak. Malo promiješamo sastojke. I čim češnjak zamiriše, dodamo sjeckanu rajčicu. Malo šećera. Sve zajedno još malo posolimo. Popaprimo. I na laganoj vatri kuhamo dok umak ne reducira. Gotov ljuti umak stavili smo u zdjelicu i ostavili da se ohladi. Kobasice smo narezali na ploške i prepekli u tavi bez masnoće. Nakon 40 minuta krumpir je pečen i sve zajedno možemo poslužiti. U zdjelice stavljamo pečeni krumpir. Preko njega stavimo ljuti umak. Sjelicu položimo na tanjur. Uz krumpiriće i umak stavimo pečene kobasice. Sve zajedno posipamo peršinom. Ubodemo čačkalice. I uz ovo jelo preporučam čašu crnoga vina Frankovke. I to je to. Dobar tek!